Hvaljen Isus i Marija. Evo, možemo ustati i započet ćemo ovaj susret molitvom. Evo, zajedno ćemo moliti molitvu Gospodnju. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdajni daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Neka Gospodin blagoslovi ovo naše zajedništvo, neka ispuni naša srca svojim svetim duhom, da budemo pozorni na njegovu riječ, da budemo pozorni jedni na druge, i neka nas ispuni svojim božanskim milostima. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Evo, sjednite. Dragi mladi, drago mi je evo da u sklopu ove duhovne obnove imamo i ovaj trenutak koji je posebno, možemo reći, posvećen mladima, i meni je to osobno drago jer dugi niz godina radim s mladima, bilo evo od samih tamo negdje početaka kada je kod nas Franjevačka mladež započela, pa smo evo, to je početak 90-ih kada nastaje Franjevačka mladež, ali evo i kroz cijeli moj franjevački svećenički hod jednostavno uvijek su tu bili prisutni mladi. Pa evo i danas i u ovo vrijeme trenutno se nalazimo u Samoboru u kući susreta Tabor. To je jedan duhovni centar, možemo reći, gdje se događaju različite duhovne obnove, seminari za različite skupine, ali među njima evo jako puno i mladih ljudi. Ne znam, je li netko možda bio u Taboru? Da vidim ručice. Dobro. A ja, i tamo imamo isto, evo super. A je li netko čuo za Tabor? Evo, ima i koji su čuli za Tabor. Dobro. Evo, to je inače jedno mjesto u Samoboru, u sklopu našeg samostana na jednom predivnom prostoru gdje je ta kuća od 1997. godine, ona je osmišljena kao duhovni centar, i taj početak kuće i osmišljenja toga, evo zahvalni smo Bogu za fra Zvijezdana Linića, vjerujem da ste čuli za njega, on je preminuo 2013. a 1997. je započeo zapravo taj rad u toj kući, i evo kroz sada već 21 godinu ta kuća jednostavno djeluje kao centar duhovnosti, različitih susreta, formacija, različitih skupina i tako. I evo, to je nešto što je predivno. Nekako kroz cijelo ovo vrijeme kažemo da je okvirno možda prošlo preko 400.000 ljudi kroz različite susrete. Znači, to je doista evo jedno mjesto gdje se događaju susreti, ali ono što je najvažnije, tu se zapravo događa taj susret sa živim Bogom. Mnogi su u toj kući doživjeli taj susret sa živim Isusom. Znate, evo, i to je ono što bih htio podijeliti s vama sada. Znate, evo, nekako sve počinje od tog susreta. Vi znate, evo, koliko su dragocjeni susreti u našem životu. Nekada živimo od jednog susreta cijeli svoj život. Nekad nam je neki susret toliko dragocjen da je promijenio naš život. Znači, bez obzira o kojem poslanju se govori, o kojim službama u kojima se možemo naći, znači kroz naš poziv, kroz poslanje, ali puno puta evo susreti su označili naš život. U susretima smo otkrivali tko smo, u susretima smo možda otkrivali i svoje darove, svoje milosti, jer to jest u sebi doista snaga susreta, da u drugome jednostavno prepoznamo to dostojanstvo osobe, ali isto tako drugi nam svjedoči nešto što mi sami ne bismo mogli možda tek tako nekako otkriti. Potreba nam je drugi da bismo otkrili neke stvari i o nama samima. I evo, tu je jako važno, gledajući upravo tu dimenziju važnosti susreta, krećemo od onoga što je evanđelje i što je susret u smislu radosne vijesti. Najljepši susret koji se je dogodio čovječanstvu je susret sa živim Bogom, susret
koji označuje, možemo reći, povijest ljudsku, a to je susret sa utjelovljenom riječju Božjom. Riječ je tijelom postala i nastanila se među nama. Taj susret sa živim Bogom, koji se itekako pripremao kroz cijelu povijest ljudsku, posebno kroz povijest izabranog naroda, mi vidimo da se zapravo kao vrhunac onda događa u dolasku Isusa Krista na ovaj svijet. I to je, Sveti Pavao kaže, to je punina vremena. Kad je Isus došao na ovaj svijet, kad je Isus začet, kad je Isus rođen, Sveti Pavao kaže za to vrijeme da je punina vremena. Tada se dogodio taj susret neba i zemlje. Možemo reći onako slikovito, tada je nebo poljubilo zemlju. Tada je vječnost došla u ovu našu prolaznost. Tada je Bog postao Emanuel, s nama Bog. Znači ne neki daleki Bog. I naravno svi oni koji su sudjelovali u tom susretu s Bogom, nama su postali svjedoci. Jer mi dok iščitavamo evo i Sveto pismo i Stari i Novi Zavjet, mi možemo vidjeti kako je sve puno svjedoka. Ljudi koji su poput nas, ljudi koji su bili, ne znam, djeca, mladi, stariji, odrasli, bračni parovi, svećenici, posvećene osobe, znači različiti ljudi koji nam govore o jednoj jedinstvenoj stvarnosti, da su susreli Boga u svome životu i da ih je taj susret toliko promijenio da su jednostavno od tog susreta živjeli jednim novim životom. Vidite, evo, drago mi je što smo posebno ovdje sada u ovom korizmenom vremenu, jer mi stvarno, svatko osobno, ali i zajedno kao zajednica, u korizmenom vremenu doživljavamo isto tako jedan predivan susret. Susret s Kristom, koga mi pratimo, znači na tom putu potpunog njegovog predanja, promatramo njegovu ljubav, promatramo njegovu žrtvu, promatramo kako nas ljubi i koliko nas ljubi. Nitko nas tako nije ljubio, niti će nas ljubiti kao što nas ljubi Krist. To je savršena ljubav. To je ta Božja ljubav koja se objavila u Isusu Kristu. Mi to ne bismo znali da se Isus nije pojavio u našem tijelu. Da Isus nije došao u naš svijet, u naš život, mi bismo još uvijek nekako nagađali možda, pa ko je taj Bog, pa di je taj Bog, pa što On to želi od nas, što nama On može reći ili dati, koji je smisao našeg života, kamo mi to idemo i tako dalje. Znači, naravno, ljudi bi i dan danas se pitali, tražili i negdje istraživali, evo, kako doći do onoga koji je stvoritelj svega. Vidite, Isus nam je pomogao da stvarno ne lutamo, nego da u njemu, u tom susretu s njim, možemo doživjeti tu snagu Božje ljubavi. I evo, korizmeno vrijeme nas jednostavno vodi korak po korak. Jer vidite, mi nismo kadri odmah sve razumjeti. Mi nismo kadri prihvatiti sve što nam Bog govori. Mi nismo kadri stvarno povjerovati do kraja, jer se bojimo. Znate, puno puta strahovi su u nama. Bojimo se šta će biti sutra, šta će biti večeras, bojimo se šta će biti za nekoliko godina, bojimo se hoće li nas možda nekakva bolest, nekakva nesreća pogoditi, što će biti s našima roditeljima, braći, sestrama, prijateljima. Znate, sve su to neke stvarnosti koje mi onako u svojoj ljudskosti svakodnevno promišljamo i puno puta to nas tako opterećuje da mi jednostavno ne možemo živjeti ono što se kaže punim plućima, nego smo stalno u grđu, stalno smo negdje u tom strahu. I vidite, ovo korizmeno vrijeme nas žele osloboditi tog straha. Želi nas osloboditi tereta. Želi nas osloboditi svega onoga što nas negdje tereti u smislu grijeha, u smislu onoga da mi nismo dostojni ili da osjećamo možda nekakvu krivicu zbog nečega ili da smo možda stalno negdje potišteni, depresivni jer nam se događaju neke stvari u životu, u obitelji gdje mi sami ne možemo i teško nam je. Vidite, to je sve, možemo reći, naša korizma. To je sve ta muka rađanja. Jer živjeti to i živjeti na taj način da stvarno želimo susresti onoga koji može uzeti taj naš teret, koji može očistiti naše srce, koji nam može dati uistinu novi život, to je ono
što se zapravo događa i kroz ovo korizmeno vrijeme. Naravno, tu je i ono što mi činimo, jer na početku nekako, evo, na čistu srijedu mi svi započinjemo taj hod, ali vjerujem da je svatko od nas onda nekako odlučio, ok, sad ću kroz ovih 40 dana, ne znam, odreći ću se nekih stvari, pazit ću malo na ono što govorim, pokušat ću nekako biti stvarno prijatelj, pokušat ću biti čovjek koji će se nekako darivati, posluživati druge, biti od koristi drugima, u svemu onome što imam kao dar, kao mogućnost. I to su lijepe i dragocjene odluke, znate, to je nešto što nam pomaže da stvarno, odričući se nečega, zapravo to čega smo se odrekli, možemo usmjeriti na one kojima je potrebno. Jer vidite, stvarno je besmisleno da se sad, recimo, odričeš hrane, samo radi toga, a da, recimo, to što bi možda potrošio na tu hranu ili to što bi tu hranu negdje možda i bacio, daš zapravo nekome kome je stvarno potrebno. Razumijete? Znači, da ta odricanja ne budu sama za sebe, pa da ja onda mislim, joj, kak sam se ja fino odrekao, ne jedem više kolača, ne jedem čokoladu, baš sam ono super. Ne, nego da to čega sam se odrekao, da ja to mogu itekako drugome negdje pomoći na bilo koji način. Ne mora to biti samo u novcu, nego da stvarno budem, recimo, osoba koja će drugome donijeti taj mir, tu blizinu, tu podršku i tako dalje. A vjerujem, evo, da svakome od nas je potrebno to. Nekada, kad se nađemo u nekakvoj krizi, ništa nam nije važnije, znate, može nam čovjek dati ne znam što, ali najvažnije nam je zapravo da je netko uz nas, da nas netko razumije, da nas netko voli, i to je već jedna snaga koju nosimo u sebi. To je nešto što stvarno pokreće onda naš život. Evo, vidite, zato je važno u korizmi, osim što svatko osobno negdje prolazi taj hod do Uskrsa, ali mi zapravo i kao obitelj, kao zajednica proživljavamo to. I zato vidite, evo, jučer mi je bilo predivno vidjeti toliki ljudi koji su došli, znači, kroz križni put, kroz Euharistiju. To je ono gdje mi vidimo, mi smo zajedno tu. Znači, taj naš susret u zajedništvu je nešto što je predivno, jer smo pozvani baš da na taj način i jedni drugima svjedočimo tu Isusovu ljubav, da nismo sami, da nismo negdje napušteni, zaboravljeni, nego da nam Isus daruje konkretne ljude koji s nama žive, ljudi koji su s nama tu, koji dolaze, koji su vjernici, koji isto tako s nama žive ono što je naša vjera i što možemo podijeliti baš u ovom smislu ove Božje ljubavi koja nam se objavila. Druga stvar koja je isto važna, to je da na tom hodu i na tom putu mi svakako, evo, susrećemo jedni druge. Sad je to pitanje i to bi vam stvarno volio nekako staviti na srce. Znate, kako bi bilo lijepo da u korizmi, recimo, da se odlučimo, evo, da naš svaki susret kojeg ćemo imati, znači, susrećemo, evo, svaki dan u svojim obiteljima, svoje roditelje, možda braću, sestre, susrećemo svoje prijatelje u školi, na radnom mjestu, na ulici, u kafiću ili bilo gdje, u crkvi, bilo gdje. Evo, kako bi to bilo lijepo da stvarno taj susret bude meni zapravo jedna korizmena vježba, da tako kažem, da u tom susretu, evo, budem čovjek koji će imati srca za drugoga. U smislu, evo, da stvarno pazim na svoju riječ, pazim na svoj pogled, pazim na svoje srce. Kada susrećem nekoga, da ga stvarno susrećem kao da susrećem Isusa. Kao da susrećem Isusa. Znate, kada Isus u Matejevu evanđelju u 25. poglavlju govori o tome kako je važno što činimo jedni drugima ili što ne činimo jedni drugima, onda on kaže: što god ste učinili jednom od mojih najmanjih, meni ste učinili. Ili što god niste učinili, meni niste učinili. Kako je ta snažna riječ. Vidite, Isus je to rekao naravno svima. Njegovi učenici su to čuli, mi smo to čuli. I mi to znamo. I mi vjerujemo da je to istina. Znači, mi u susretu jedni s drugima susrećemo isto tako Isusa. Jer se Isus poistovjećuje sa svakim od nas. On je stvarno došao kao punina za svakoga od nas. I poistovjetio se, znači sjedinio se s nama. Sa svakim čovjekom.
Ali vidite kako je tu lijepo, ta evanđelska poruka nije ograničena samo na neke određene ljude. Recimo, mi to znamo kao kršćani i ako to činimo, ako se na taj način ponašamo, znači jedni prema drugima, da stvarno ljubimo jedni druge, da razumijemo jedni druge, da jedni u drugima gledamo ono dostojanstvo djeteta Božjega, sve bi se mijenjalo. I mi to doista činimo Isusu. Mi to doista, znači, činimo Bogu. Znači, to su konkretna djela. Kada smo milosrdni, kada gledamo jedni druge s poštovanjem i tako dalje. I vidite, to je jedan put isto tako preobrazbe. Jer mi isto znamo da nije baš lako, znate, uvijek u drugome susresti Isusa. Nekad je taj Isus ranjen, nekad je taj Isus bolestan, nekad je taj Isus razapet, bolestan, ono ne može se micati ili jednostavno u svojim poteškoćama, a mi susrećemo takve ljude. Susrećemo ljude u svom životu, možda evo i danas smo susreli, ko zna koliko osoba koji su u bolima, koje je život negdje ranio, koji su drugi ranili, ljude koji su poput u nekim okovima jer su ušli u nekakvu ovisnost i ne mogu se izvući iz te ovisnosti sami, muče se. Pa možda nam podijele to pa nam kažu baš me danas teško, ne znam di mi je glava, sve me boli, sav sam jadan, sav sam negdje mrtav u sebi. Znači, to je taj ranjeni Isus, to je taj Isus koji je sav u bolima. I puno puta ga možda i ne znamo primijetiti i prepoznati. Ali sve je to Isus. Znate, čak i ono, koliko god možda to zvuči ovako, ali čak i kad vidiš da je netko sav u grijehu, da tako kažem, ono što kažemo, sav u blatu, ni on nije bez Isusa. Isus doista uzima svu našu bol, svu našu patnju i posebno kada ga prepoznajemo u onima koji su stvarno na dnu, u onima koji su stvarno u blatu, onima koji su negdje vezani u okovima, kada ga tu prepoznajemo i kada taj susret naš s tim ljudima bude susret ljubavi, da im podignemo, da tako kažem, ruke, da ih dignemo, da im pomognemo, mi tada činimo to Isusu. Mi tada činimo ono što Isus kaže, bio sam bolestan, došli ste me posjetiti, bio sam gladan, nahranili ste me, bio sam žedan, napojili ste me, bio sam u zatvoru, došli ste me pohoditi. Razumijete, Isus daje takve primjere da nama ponekad je to teško razumjeti kako ćemo ga vidjeti i prepoznati drugima. Ali Isus doista je takav. On je u svakome od nas. U svakome od nas. Znači, on se s nama doista tako sjedinio, posebno, evo, mi smo kršteni, znači sjedinjeni po krštenju, jedno smo s njim. I međusobno smo onda kao braća i sestre, mi smo kao to jedno mistično tijelo, kako kaže Sveti Pavao, svatko od nas u tom tijelu s određenom funkcijom, svaki ud ima svoju funkciju, ali da bi to tijelo funkcioniralo, ono mora biti jedno, jedinstveno. Razumijete, ne može biti razdvojeno. I to je jako važno, jer vidite, mi kao zajednica i kao obitelj i kao crkva, mi jesmo stvarno jedno tijelo, to Kristovo tijelo. Iako u tom tijelu jedan dio je bolestan ili osjeća bol, a cijelo tijelo osjeća bol, jel da? Znači, ne možemo mi reći, a baš me briga, mene boli glava, ali meni baš briga. Mislim, meni ok. Me boli te glava, znači ti si sav u toj boli. Tako i ovo, ako jedan član obitelji je bolestan, ranjen, a cijela obitelj trpi. To znamo i u obitelji. Evo, kad vidite recimo negdje u obitelji gdje se dogodi bolest, posebno kad je bolest djeteta ili bolest majke, iznenada oca, brata, sestre, znate, pa to svi su u toj boli, svi su u toj boli. Jer vidite, ljubav jednostavno nosi tu bol. Netko će konkretno možda na svom tijelu biti bolestan, da tako kažem, ali će svi biti bolesni jer ta ljubav je tu ranjena baš radi onoga što jedna osoba koja nam je dragocjena, koju volimo, proživljava nešto što je bolno. Evo, vidite kako je to zapravo važno da shvatimo tu povezanost i onda ono na što smo mi pozvani da jedni drugima zapravo budemo upravo ta podrška, ta ljubav, da ne napuštamo jedni druge, da ne bježimo jedni od drugih. Znate, nažalost, puno puta se može dogoditi baš ono, kad je neka bol, kada se neka kriza događa u obitelji ili
osobno ako netko proživljava, na jedan put ga napuštaju svi. Znate, koliko puta sam imao evo, u taboru susrete s ljudima koji su evo, zbog svojih životnih situacija negdje izaglibili u ovisnostima, pa su ih stvarno, jednostavno su bili odbačeni od svih. I onda kaže, dok sam imao, dok sam dijelio, dok sam bio dobar prijatelj, dok se to sve negdje događalo, onako lijepo sve, svi su bili uz mene, svi su me trebali, svi su mene dizali u nebo i tako kaže. A sada, pater, nigdje nikoga. Svi su napustili me, svi su pobjegli, srame me se, čak i moji vlastiti iz obitelji. Ali to su strašne stvarnosti koje se nažalost događaju i mogu se dogoditi. I to je ta bol, to je neizreciva bol. Ali to je ono što kada mi razmišljamo o Isusovoj boli, nije toliko bilo samo u onom razapinjanju ta bol. Razumijete? Jer to mnogi su isto doživjeli raspeće, kao što je Isus doživio raspeće na križu. Rimljani su na taj način ubijali, mučili. Znači, mnogi su tako završili svoj život. Isusova bol je upravo takva bol da je uzeo svu našu bol na sebe. To je nešto nezamislivo. Znači, svu našu bol, ne samo sad nas koji smo živi, nego bol svih ljudi svijeta. Svu bol je uzeo na sebe, svu bijedu, svu ranjenost, sve ono što je i smrt, sve je to Isus uzeo na sebe. I zato vidite, kada se mi nađemo u takvim situacijama, mi ne možemo drugačije ili negdje drugdje doživjeti to ozdravljenje, tu ljubav koja može iscijeliti te naše dubine koje su ranjene. Samo Gospodin može. Jer samo Isus može stvarno iscijeliti te dubine u nama. Samo On može ispuniti i one praznine koje se dogode u nama, u našim srcima, kada smo odbačeni, kada nas ljudi jednostavno zgaze, ili kada nam se dogodi nešto što je možda smrt naših najmilijih i onda u srcu osjećamo takvu prazninu, taj nedostatak upravo osobe koju smo voljeli. To je kao da je neko iščupao srce, kaže. Puno puta ljudi znaju reći, kao da me je netko rasporio, kao da jedan dio mene ne postoji, više nema ga. Ali to su duboke boli. Ali upravo to, takve boli, kada čovjek to doživi, onda shvaća zapravo što znači ta Isusova bol, kolika je ta Isusova bol. Ali u isto vrijeme, ko može nositi takvu bol? Samo jedna ljubav koja je neizreciva. Samo jedna ljubav. Jer ti ne možeš, ako nemaš ljubavi, nositi tako bol. Ne možeš, pobjeći ćeš se. Koliki ljudi jednostavno bježe, ne žele se susresti sa onim što je križ, sa onim što je bolest, sa onim što je patnja. Znate, to su strašne stvarnosti, događaju se. Čak imate situacije gdje roditelj bježi, ne može više nositi bol, recimo, ili tu stvarnost obiteljskog života. I zato puno puta se dogode i rastavi i tako dalje. I onda naravno to nosi svoje posljedice, znači ta bol se jednostavno, da tako kažem, širi, i djeca i svi jednostavno proživljavaju tu bol. Evo, to su te istine o nama, stvarnosti koje svatko na svoj način proživljava, ali nema čovjeka bez ovih stvarnosti. To je jednostavno sastavni dio naše života. I zato, kad gledamo ono što nam Isus govori, on nam s jedne strane govori da mi ne možemo bez njegove ljubavi, bez njegovog spasenja, mi ne možemo doživjeti puninu, ispunjenje. On nam otkriva zapravo tu puninu. On nam čak i otkriva ko smo mi. Mi ne bismo znali ko smo da nam to Gospodin otkriva. Znate, to je ono što sam na početku rekao. Susret s drugim otkriva nam nešto o nama samima. Mi u susretu s Bogom možemo otkriti tko smo. Ako nismo susreli Boga, mi nećemo znati tko smo. Vidite, koliki mladi danas jednostavno žele se identificirati sa nekim poznatim, pjevačima, nogometašima, političarima ili ne znam. I na taj način identificiraju se jer bi htjeli biti poput njih. Ali tko si ti? Tko si ti? Ko će ti reći tko si ti? Ne može ti taj poznat pjevač ili nogometaš ili bilo ko, ne može ti reći tko si ti.
možda ni sam ne zna tko je. Razumijem? Otkriti svoje vlastito dostojanstvo, otkriti tko si ti, to možeš samo u Bogu. Nitko drugi, pazite, nitko drugi na ovoj zemlji ne može ti reći tko si ti. Pa niti ti sam o sebi ne znaš tko si, ne možeš reći tko si. Jer smo mi, svatko od nas, je jednostavno u dubini duše potaknut tražiti stvoritelja, tražiti onoga koji nas je stvorio. Jer samo on ti može onda reći tko si ti, tko si ti za njega, tko si ti za svu vječnost, ne za par godina ili nekoliko godina, da tako kažem, ovdje na zemlji. Tko si ti u Božjim očima za čitavu vječnost? Za sebe te je stvorio. Sve što ti je darovao, sve što ti je u životu dao, sve je izraz njegove ljubavi. I on je uistinu tvoj pravi roditelj. Znate, puno puta mi, i kad pitamo djecu ili tako, ko ti je mama i tata, ko su i tako, ko te je rodio i tako, onda djeca kažu roditelji, normalno, i to je. Ali vidite, kada zaista stanemo pred tom činjenicom, tko je moj pravi roditelj? Tko je mene stvarno zaželio? Tko je tebe zaželio? Tko je tebe stvorio? Takvog ili takvu kakva jesi? Jel možemo to logički reći, pa to moji su mama i tata tako baš htjeli. Oni su baš to tako izračunali i tako su rekli da će se roditi curica ili dečko, da će ovakav ili onakav biti. Znači, logički je nemoguće da su i naši roditelji znali ko će im doći, kakva će im osoba doći. Oni su mogli htjeti, željeti i iščekivati u ljubavi, tako da sve to dobro, sve to stoji. Ali tko je onaj koji je izrekao tvoje ime? Ko je onaj koji te je poslao na ovaj svijet? Ko je onaj koji u tvoje srce stavio vječnost? Da si jedinstven, neponovljiv, neponovljiva. Nitko nikada na ovoj zemlji kao ti. Nikada. Znate, to je istina o nama. Ali tu istinu, kažem, nismo mi mogli otkriti sami. Jer ovaj svijet nam ne može otkriti tu istinu. Ovaj svijet nas može zavesti. Ovaj svijet ti može pokazivati, znači osobe, budi kao ovaj, popij ovo što ovi piju, puši ovo što ovi puše ili ne znam, jedi ovo što ovi jedu. Znači, nema tu istine, tu samo je zavodljivo, samo da te na neki način zavodnički taj duh vodi praktički prema nečemu što nema u sebi nikakvog smisla, niti je to smisao našeg postojanja na ovoj zemlji. Daleko dublja stvarnost je nešto što stvarno nosimo u sebi kao djeca Božja, kao oni koje je Bog darovao i poslao na ovaj svijet i da smo jedni drugima dani. Vidite, zato je važno da u tom susretu s Bogom, s Kristom, a to svatko od nas može. Znate, zato čak ne treba, posebna neka prostorija. Naravno, mi imamo crkve i mi vjerujemo baš, znači kad smo u crkvi, mi vjerujemo, tu je sveto hramište, mi vjerujemo da je tu živi Bog u euharistijskom krugu. I dolazimo i klanjamo se i molimo i zahvaljujemo Bogu i tako dalje. Ali, da bi susreo Boga, ti možeš to i doma, možeš na ulici, možeš u školi, jer je to jedan, onaj najdublji, onaj najintimniji dio tebe, gdje možeš otvoriti svoje srce i gdje možeš susresti Boga. Sjetite se, kada smo započinjali korizmu, onda je bilo Isus govori kako treba postiti, kako treba moliti, kako treba činiti djela milosrđa i ljubavi. Jel? Onda Isus kaže, nemojte kao ovi pismoznanci, farizeji, kaže, oni dođu, pa onda zvone ispred sebe, daju milostinju, tako da svi čuju, da svi vide da oni daju milostinju. Znači, nemojte samo na tu vanjštinu tako. Kaže, to nije to. Oni su, kaže, dobili svoju plaću. Neko im je tamo rekao, dobri ste, super, baš dajete i ne znam što. Nego kaže, ti uđi u svoju sobu, zaključaj vrata, pazi, uđi u sobu svoga srca, zaključaj vrata i tamo gdje samo Otac nebeski vidi u tajnosti, On će ti uzvratiti. To je ta jedna intima, tajnovitost, dubine našega bića gdje mi možemo susresti Boga života. Onda isto tako kaže o molitvi. Nemojte kao pogani, kaže, blebetati i misliti da će mnoštvom riječi biti uslišani zato što puno riječi govore. Ili nemojte kao farizeji koji su javno na trgovima da svi vide da oni mole i onda su im pljeskali, onda su govorili, ovi su pobožni, ovi su stvarno pobožni. Kaže, dobili su svoju plaću.
Kaže, vi ili ti kad moliš, kaže, uđi u svoju sobu, zaključaj vrata i u toj tajnosti Gospodin će ti uzvratiti. Tamo gdje on doista čuje u skrovitosti, u tajnosti. I isto tako, evo, i što se tiče posta, kad govori, nemojte smrknuti biti kao da sad svi ljudi vide da vi postite, pa ste sad smrknuti, namrgođeni, ništa niste jeli danas ili ne znam, drugo nešto. Kaže, ne, ti baš tada se uredi lijepo izvana, da nitko ne vidi da ti zapravo postiš, nego Otac tvoj koji vidi u tajnosti, u srcu tvome, onu pravu nakanu, evo, on će ti uzvratiti. Znate, to je stvarno nešto što onda čovjeka mijenja, jer to je, kažem, susret koji se može dogoditi bilo gdje, bilo na kojem mjestu. Koliki ljudi su doživjeli susret sa živim Bogom šetajući prirodom. Najedanput otvorilo im se nebo, prepoznali su u prirodi, u stvorenjima tu svemoguću Božju ljubav koja je sve stvorila. Evo, naš Sveti Franjo znao se diviti, gledati u cvijeće, u te latice cvijeća, u listove običnog cvijeća i diviti se toj čudesnoj, kreativnoj Božoj snagi. Pa ko je mogao tako složiti da jedan svijet ima tako predivne te latice i da je svaki za sebe čudesan, da nije to kopija, da to nije nešto što je kopirano, nego da je to stvarno nešto čudesno. U svakoj toj travci, u svakom tom listu, on je gledao Boga, stvoritelja koji je tako ljubio čovjeka da je iz ljubavi prema njemu sve to stvorio. I naravno, što Sveti Franjo pjeva, hvalospjev, slavite Gospodina Boga za sve ovo, sunce, mjeseče, zvijezde, vodo, vatro. Slavite Boga jer je to nešto što je Bog učinio iz ljubavi prema nama. Znate, vidite, to je jako važno jer svatko od nas može doživjeti to. Važno je, znate, koliko smo s naše strane otvoreni. Ne znam ako ste vidjeli onu sliku gdje imate kako Isus kuca na vrata, znači kuće ili srca, jel? I onda na toj slici nema kvake izvana, znači ne može Isus otvoriti to srce, ta vrata, jel? Kvaka je iznutra, znači ja sam taj, kad čujem kucanje, ja sam taj koji ću tu kvaku pomaknuti i otvoriti vrata. Tako je s Bogom, tako je sa susretom s Bogom. Ali tako je isto sa susretom sa svakim od nas. Ja mogu zatvoriti svoje srce, netko mi može doći, prijatelj, prijateljica, može mi nešto podijeliti, reći, a ja mogu biti zatvoren, da me uopće ne zanima. Čak i gledam na vrijeme, na sat, joj, žurim se, oprosti, nemam vremena. Znate, mogu biti zatvoren totalno. Ne zanimaš me. Vidite kako, zapravo, ti susreti su poticaj da se nešto dogodi novo. Da se stvarno nešto novo dogodi. Evo, jedan susret koji je meni nekako i osobno bio baš u radu s mladima znakovit i baš se nekako događalo jedno vrijeme kad smo imali jedan veliki susret s mladima, a bio je to onaj susret koji je poznat, evanđelski susret, kada Ivan i Andrija, jer su bili učenici od krstitelja, Ivana Krstitelja, i onda vidjeli su kako je Isus došao, kako je Isus kršten na rijeci Jordanu, i onda krenuli su za njim. Kada je Ivan Krstitelj rekao, evo jagnjeca Božjeg, evo onoga koji oduzima grijeh svijeta, znači praktički predstavljaju da je Isus stvarno taj koga iščekujemo, koga su proroci navještali. Onda su ova dvojica trčeći otišli tamo i sjetite se kad su sreli Isusa, onda ih je Isus pitao, prvo su oni pitali, učitelju, gdje staneš? Ja, učitelju, gdje staneš? A onda im je Isus rekao, dođite i vidite. I ostali su, kaže, s njim, jer su vidjeli gdje učitelj živi i gdje stanuje. Evo, ja ću s vama podijeliti to jedno iskustvo, ja sam to pretočio u jednu pjesmu, ako ste je čuli, to je pjesma koja se zove Učitelju, gdje stanuješ, a tu sam pjesmu posebno posvetio mladima na tom susretu, koji je bio pod tim gesmom Učitelju, gdje stanuješ. Ako ste je naučili, ako znate, onda možete samo pjevati. Možete? Za tebe
Učitelju gdje stanuješ, kaži gdje stanuješ, jer želim ti doći i ostati s tobom zauvijek. Učitelju gdje stanuješ, kaži gdje stanuješ, jer želim ti doći i ostati s tobom zauvijek, zauvijek. Samo za tebe i tvoje ljubavi koja živi u meni, sve rane liječi mi. Samo za tebe učinit ću sve, baš sve, svoj život ću dati, sve svoje godine, samo da budem gdje si ti, samo da živim u tvojoj ljubavi. Učitelju gdje stanuješ, kaži gdje stanuješ, jer želim ti doći i ostati s tobom zauvijek. Učitelju gdje stanuješ, kaži gdje stanuješ, jer želim ti doći i ostati s tobom zauvijek. Učitelju gdje stanuješ, kaži gdje stanuješ, jer želim ti doći i ostati s tobom zauvijek. Učitelju gdje stanuješ, kaži gdje stanuješ, jer želim ti doći i ostati s tobom zauvijek, zauvijek. Mislim da se po pjesmi onda čuje puno toga, jel da? Evo, to je nekako, kažem, i moje osobno nekako iskustvo i osobno iskustvo susreta s Isusom isto, jel? Jer onaj hod na neki način o kojem sam govorio, osobni hod, bez ovog susreta bio bi nezamisliv stvarno. I kasnije, naravno, evo i u mom samom pozivu, i franjevačkom, evo i svećeničkom pozivu, ali ono što je stvarno važno je da shvatimo negdje i dubinu tog poziva koji nam Gospodin upućuje. On je s jedne strane stvarno sama dobrota, sama nježnost, ali je njegov poziv zahtjevan. Baš ono, kao što je u pjesmi, znači ostaviti sve i krenuti za Isusom. To nije jednostavno, posebno evo i u ovom današnjem vremenu u kojem živimo, ali se može se doista odgovoriti na ono što je Božji poziv. Evo, volio bih da na neki način, evo i vama, kroz ovo vrijeme korizme, dok osluškujete stvarno ono što Bog vama govori, evo da se ne bojite učiniti taj korak, znači tog predanja, da otvorite srce Isusu i da možete osobno doživjeti taj susret s Isusom. Kažem, to je najljepše nešto što se čovjeku može dogoditi na ovom svijetu. Nitko ne može ispuniti naše srce, nego onaj koji je stvorio to srce. Znate, mi možemo imati prijatelje, možemo voljeti jedni druge i sve je to divno i sve je to Bog stvarno tako lijepo negdje darovao čovjeku. Ali sve to i svaka osoba i sve ono što mi proživljavamo, sve nas to zapravo treba voditi prema onoj pravoj, vječnoj ljubavi koja nas je stvorila sve, koja nas je darovala jedni drugima i onda zapravo to je jedan hod koji nam otvara, znači, sasvim jednu novu perspektivu i sadašnjeg života, ali i o prolaznosti ovog života. Sveti Franjo je znao reći da smo mi kao putnici pridošlice novoj zemlji, kao hodočasnici.
Znači, nitko od nas neće se zaustaviti i reći ja ne idem dalje. Znate, jednostavno idemo prema tom konačnom susretu. I evo, s tim ću zaključiti, jer je to zapravo ono za čim i mi duboko čezimo, taj konačni susret s onim koji je alfa i omega. Vidite, prvi Isusov dolazak je bio svakako u onom siromaštvu betlehemske štalice. Jer da to malo dijete koje je došlo na ovaj svijet, taj Bog i čovjek, Emanuel, koji je došao u skrovitosti, u jednostavnosti, u siromaštvu. I on nam baš po tom siromaštvu i po svemu onome što se dogodilo u Betlehemu, on nam progovara zapravo kako i mi u svojim tim siromaštvima i osobnog života i obiteljskog života, pa evo i života, znate, kada čovjek mora i napustiti domovinu, kao što su, evo, i mnogi vaši i vi koji ste ovdje. Znači, sve je to jedan dio, sastavni dio ljudske stvarnosti. Sjetite se, Nazaretska obitelj je isto tako morala napustiti svoju domovinu zbog opasnosti od Heroda, koji je htio ubiti Isusa kao bebu, kao dijete htio ubiti to dijete. Bojao se tog novorođenog kralja. I vidite, i ta Nazaretska obitelj nam pokazuje zapravo kako Bog uzima sve ono što je ljudsko, da bi nam rekao, evo, da nema te situacije gdje Bog nije prisutan s nama. Znači, i u toj štalici, i u tom Betlehemu, i na tom putu prema Egiptu, i u samom Egiptu, u tom izbjeglištvu, i kasnije povratak u obećanu ili u svoju zemlju, Izrael. Znači, sve je to nešto što se događa čovjeku, što se događa obitelji, što se događa narodu. Ali ništa to nije bez one Božje blizine i Božje prisutnosti. I zato je to jako važno da, evo, i ovdje shvatimo i u našim misijama kako je Bog uvijek taj koji prati svoj narod. Vidite, evo, mi slavimo sada 50. obljetnicu, znači konkretno ove misije u Berlinu. Sjetite se samo kako je, koliki su ljudi došli tu zbog različitih problema. I ne samo ono u smislu financijskih, koliki su došli i morali doći zbog opasnosti od komunističkog sistema za sebe, za svoju obitelj. Koliki su došli nepoznato, bez znanja jezika, bez poznavanja kulture, možda običaja i tako dalje. Znači, sve su to stvarnosti koje mi i kao narod možemo doživjeti i proživjeti i reći, evo, to je i naše iskustvo. Ali u svemu tome vidite kako je uvijek Gospodin darovao ljude koji su nas vodili. Svećenici, naši franjevci ovdje, svećenici koji su bili tu, koji su isto tako, znači, ostavljali sve i svoj narod i dom da bi jednostavno bili s narodom koji je na putu, koji ide. I to su sve znaci upravo te Božje ljubavi. Evo, to je nekako vrijeme, posebno vama isto mladima, stavljam to na srce, da stvarno s jedne strane budete ponosni na svoj identitet, na svoj narod, na svoju vjeru, na svoje roditelje, bake, djedove, na sve one koji su, evo, možda i danas u domovini, ali da stvarno nosite to baš ono poput Marije i Josipa, da ne samo u nekakvom grču, pa vraćat se joj, pa, znate, ono, nemamo ništa od toga da samo nešto negativno, da tako kažem, gledamo, nego da stvarno kao vjernici, kao ljudi vjere, promatramo i taj naš hod, osobni i kao narod i kao zajednicu, kao nešto što je Bog povjerio isto nama i gdje Bog doista potvrđuje svoju ljubav, svoju blizinu i svoju podršku svima nama. I da, evo, da vi koji ste sada danas tu, srcem negdje nosite ono što je, evo, i naša misija ovdje i baš u ovom međusobnom, znači, prijateljstvu, zajedništvu, tom vašem susretanju, da to uvijek bude stvarno odraz ove dubine vjere, nade i ljubavi. Jer to je ono što nas nosi, to je ono što čuva zapravo čovjeka, čuva identitet čovjeka i protiv toga, znate, nitko ne može. Kolike su, evo, svjesni smo isto toga, kolike su ove snage neprijateljske htjele rušiti taj identitet, ali jednostavno je nemoguće. Jer čovjek koji gradi na stijeni, čovjek koji gradi na Bogu, on jednostavno ne može biti, da tako kažem, srušen.
Sve što nije sagrađeno na toj stijeni nestaje. Toliki imperiji, tolika kraljevstva su nestala. A bila su, ne znam, svjetska, nestala su. Jednostavno, ništa ne može na taj način opstati ako nije na stijeni. A evo, treba biti ponosan i zahvalan Bogu da smo na stijeni. I čuvati upravo to, posebno vi mladi, čuvajte upravo tu stvarnost, te stijene. Taj Gospodin Isus koji je stijena, koji je uistinu i prijatelj, ali je isto tako onaj koji je vjeran. On nikada neće iznevjeriti. Znate, meni je jako lijepa ona rečenica kad je Sveti Ivan Pavao II govorio mladima na velikim susretima. Onda je znao baš to reći mladim, ne bojte se otvoriti srce Isusu. Ne bojte njemu vjerovati. On je najveća sigurnost. On je taj koji vas nikad neće iznevjeriti. Znate, to su doista iskustva koja ne može dati ovaj svijet. Nikakva druga, da tako kažem, snaga ne može donijeti to što sam Gospodin daje. I budite stvarno jedno srce i jedno duša. Evo, za kraj možemo otpjevati zajedno sada pjesmu Velik si. Možemo ustati, pa evo, ne znam ako znate isto one geste, možemo s tim gestama. Dajemo ti slavu. 14. Pjesma broj 14. Slavimo, dajemo ti slavu.
vas čuva. Neka vas licem svojim obasja, milostiv neka vam bude. Neka Gospodin pogled svoj svrne na vas i mir vam svoj podari. Blagoslovio vas i čuvao svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Blagoslivljajmo Gospodina. Evo, hvala od srca svima i nastavljamo dalje. Svakako večeras je isto ovdje Euharistija, propovjed i večeras imamo molitvu pred presvetim. Večeras ćemo posebno moliti u nastavku onoga što smo jučer. Danas ćemo moliti molitve oslobođenja i molitvu Duhu Svetom, gdje ćemo onda zajedno doživjeti snagu upravo tog silaska Duha Svetoga na nas, jer nam je to potrebno za ono što slijedi, da bismo mogli živjeti i ovu korizmu i one korizmene odluke.